Dobro mi došli, dragi moji prvačići. Dobrodošli na još jedan čas bosanskog jezika. Za ovaj čas bit će vam potrebna knjiga, sveska i pribor za pisanje. Veoma je bitno da pažljivo slušate i uredno pišete. Ako ste spremni, hajde da počnemo. A sada ću vam pročitati tekst Gumica koji se nalazi u vašim knjigama. Budite pažljivi i slušajte, a onda ćemo razgovarati o tekstu. Gumica. Debela gumica za brisanje nije voljela ružno pisanje, a sva djeca lijepo ne pišu, pa neko slovo brišu li brišu. Brišu li brišu, brišu li brišu. Tako je gumica zbog ružnog pisanja bila sve manja, bila sve tanja. A kad je mala, malecka postala, na pod je pala i tamo ostala. Pitanje koja sam izdvojila da bi lakše razumjeli tekst su sljedeća. Šta gumica nije voljela? Nije voljela ružno pisanje. Šta djeca rade kada lijepo slovo ne pišu? Djeca slova brišu. Kakva je gumica postala zbog ružnog pisanja? Gumica je postala sve manja i tanja. Šta se desilo sa gumicom kada je mala postala? Gumica je na pod pala i tamo ostala. Pogledajte fotografiju i sigurno znate koje ćemo slovo danas učiti. Veliko i malo pisano slovo G. Sada ćemo učiti kako se ono piše. Obratite pažnju na veliku i malu liniju u vašim sveskama. Posebno obratite pažnju kada pišete veliko pisano slovo G. Pratite strelicu broj 1, a potom strelicu broj 2. A prilikom pisanja malog pisanog slova G, prvo pratite strelicu broj 1, zatim strelicu broj 2 i na kraju strelicu broj 3. Tako ćete pravilno napisati slovo. Zadatak za samostalni rad. U jednom redu napišite pisano slovo G. U drugom veliko pisano slovo G. A u trećem redu napišite i veliko i malo pisano slovo G. Hajde da čitamo i pišemo. Golub guče golubici. Gavran grakće gavranici. Pročitat ću još jedno. Golub guče golubici. Gavran grakće gavranici. Date rečenice odvojimo na slogove. Golub guče
Golubici, gavran, grakće, gavranici. Napišiši riječi pisanim slovima. Svaka od ovih riječi u sebi sadrži slovo G koje smo danas učili. Grozd, golub, gitara. Uočili ste da se slovo G nalazi na početku svake riječi. Pronađite i obojite slovo crvenom bojom. Knjiga. Iglo, ogledalo. Slovo G se nalazi po sredini riječi. Pronađite i obojite dato slovo. Snijeg, rog, teg. U ovim riječima slovo G se nalazi na kraju riječi. Vaš zadatak je da pronađete slovo i obojite ga. U prazan kvadratić upiši dato slovo. Imamo riječ koja se sastoji od četiri slova. Hvali nam drugo slovo. Koje je to slovo? Slovo G. I dobili smo riječ igla. Idemo na sljedeći primjer. Dodali smo slovo G i dobili smo riječ noga. U sljedećoj riječi hvali nam treće slovo po redu. To je slovo G i dobili smo riječ tigar. U zadnjoj riječi hvali nam zadnje slovo. To je slovo G. Dobili smo riječ snijeg. Domaći zadatak. Napiši po dva reda velikog i malog pisanog slova G. Prepiši rečenice nekoliko puta i vježbaj čitanje. Doviđenja prvaci. Vidimo se na narednom času. Hvala na pažnji.